Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji pojasnit ćemo što su predznak i apsolutna vrijednost cijelog broja. Pa prvo se prisjetimo što smo naučili u prošloj lekciji, dakle što su to cijeli brojevi. Cijeli brojevi su brojevi 1, 2, 3, 4, 5 i tako dalje, zatim 0, te minus 1, minus 2, minus 3 i tako dalje. Na brojevnom pravcu, kad ih tu smještamo, u sredinu obično stavimo nulu, desno idu pozitivni brojevi, znači 1, 2, 3, 4 i tako dalje, lijevo idu negativni, znači minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 i tako dalje. Zatim rekli smo u prošloj lekciji da je 1 isto što i plus 1, 2 isto što i plus 2 i tako dalje. Znači ovi brojevi kojima ne piše nikakav minus ispred podrazumijeva se da im možemo napisati plus, ako ga i ne napišemo podrazumijeva se da on tu postoji. Svi ovi brojevi desno od nule nazivaju se pozitivni brojevi, a lijevo od nule su negativni brojevi. Svaki broj osim nule sastoji se od predznaka i apsolutne vrijednosti. Pa što mislite što bi bio predznak? Pa sam naziv vas navodi da je to nešto što je ispred, znači to je ovaj plusić ili ovaj minusić. Znači kao što tu piše, svaki broj osim nule ima taj neki predznak, znači ima ili plusić, on se podrazumijeva i ovdje gdje ne piše, ili taj minus, znači predznak je ili plus ili minus. A apsolutna vrijednost je ono preostalo, znači u biti ova brojka. Dakle, 1, 2, 3, 4, ovdje isto 1, 2, 3, 4. To su apsolutne vrijednosti. Jedino broj 0 nema predznak. Ona ima samo apsolutnu vrijednost i to je 0, a predznak nema, znači njoj se ne podrazumijeva niti plus niti minus ispred. Ona jednostavno nema predznaka. Pa, na primjer, ako imamo broj minus 3, dakle, uočavamo da se on sastoji od dva dijela, to je ovaj minus i ovaj 3. Rekli smo, minus je što? To je predznak, a 3 je apsolutna vrijednost. Ako imamo broj plus 18, što mu je ovaj plus? To mu je predznak, a 18 je apsolutna vrijednost. Nadalje, ako imamo broj 37, što su njemu predznak i apsolutna vrijednost? Što mislite? Pa predznak ne piše, ali to ne znači da on ne postoji. Rekli smo, kad ne piše, što se podrazumijeva? Podrazumijeva se plus. Dakle, ovaj broj isto ima predznak i to je plus, iako on ne piše. Dakle, kad predznak ne piše, podrazumijeva se plus, a ovaj 37 je apsolutna vrijednost. Dakle, 37 je isto što i plus 37, dakle, ovaj plus se podrazumijeva, kao što smo već i rekli. A kad imamo nulu, za nju smo rekli da imamo samo apsolutnu vrijednost, a predznaka nema. Dakle, nula je jedini broj koji nema predznak, no ponekad joj u računima dopišemo plus ili minus ispred nje, a ona se time ne promijeni, to jest vrijedi da je nula isto što i plus nula ili minus nula. Dakle, ako vam ponekad zatreba neki predznak ispred nje zbog potreba nekakvog računa, slobodno joj dopišete plus ili minus ispred i napravite to što onda treba u tom računu. I taj plus nula ili minus nula zapravo se nalazi na istom mjestu gdje je i nula, jer je to jedan te isti broj. Ali, kažem, ona u stvari inače nema predznak. Svi pozitivni brojevi imaju koji predznak? Pa kao što vidimo, to je predznak plus, a svi negativni brojevi imaju predznak minus. Što nam o položaju na brojevnom pravcu govori predznak broja? Malo proučite što vrijedi za sve brojeve koji imaju predznak plus, a što za sve brojeve koji imaju predznak minus. Kad pogledate gdje su oni smješteni na brojevnom pravcu, što vam govori o smještaju broja njegov predznak? Pa nadam se da uočavate. Predznak plus govori da će se taj broj nalaziti desno od nule, a predznak minus da se taj broj nalazi lijevo od nule. A što nam govori apsolutna vrijednost broja? Pa apsolutna vrijednost nam govori koliko daleko od nule se nalazi taj broj. Na primjer, broj 4, koliko je on daleko od nule? Pa on je od nule udaljen za 4 ovakve jedinične dužine. Znači imamo jednu jediničnu dužinu, drugu, treću, četvrtu. A broj minus 4, za koliko je on jediničnih dužina udaljen od nule? Pa opet za 1, 2, 3, 4. Znači njegova apsolutna vrijednost 4 govori za koliko je on udaljen od nule. Dakle, apsolutna vrijednost broja nam govori koliko je taj broj udaljen od nule. A predznak, rekli smo, govori nam da li je broj desno ili lijevo od nule.
Sa ovim ravnim crtama označavamo apsolutnu vrijednost broja. Dakle, ovo je oznaka za apsolutnu vrijednost broja A. Naprimjer, ovako označavamo apsolutnu vrijednost broja minus 7. I što mislite, čemu je ta apsolutna vrijednost jednaka? Što ćemo tu zapisati? Pa što smo rekli da je apsolutna vrijednost broja? Pa rekli smo da je to jednostavno ova brojka bez minusa. Dakle, tu će rješenje biti 7. Kako čitamo ovu jednakost? Pa čitamo, apsolutna vrijednost broja minus 7 je 7. Ovdje, apsolutna vrijednost broja 7 je opet 7. Jer rekli smo, apsolutna vrijednost je taj brojček 7 bez predznaka, znači 7. Koja bi bila apsolutna vrijednost broja minus 16? To je 16. A apsolutna vrijednost broja 583 je 583. Apsolutna vrijednost od 0 je 0. U idućoj lekciji pojasnit ćemo kakvi su to suprotni brojevi. Lijepi pozdrav svima!